ne možemo znati kako se neko osjeća po tome kako se ponaša i šta objavlja na društvenim mrežama. Svijet odraslih se naše životi čini savršenim kao da nemamo niti jedan drugi problem, ali stvarnost je puno drugačija. Iako se puno trudi i puno uči, uvijek brine da će dobiti lošu ocjenu na testu. Pa kako? Pa nekad se čini previše i osjećam se izgledati. Kada sam vidjela ocjenu, pokušala sam se svijet izgledati kao da mi nije stalo. Ali ostala sam da mi se svi drugi smiju. Loša se radila, potrudila se. Nisi dovoljno učila. Nisi znala da treba tu da mi se uči. Sada ćeš imati lošu zaključnu ocjenu. Možeš popraviti. Nećeš moći. Svi bi se smijeli, ja sam dobro došla.